Gospodine Ognjenović, još jedno predstavljanje na najvećem turističkom sajmu turizma u Berlinu 2012. Možete li se sjetiti koji je ovo sajam u Berlinu za vas? 30. Sjećam se točno, bio sam tada u Nizozemskoj, došao sam tu, pričao sam sa gospođom doktor profesor Nevenkom Čavlek, koja je nekad radila u firmama u kojima sam ja bio direktor, o tim iskustvima. Ali ako me pitate čega se najviše sjećam se najviše godina kad smo se vraćali i vidim tu ogromnu razliku u kojoj vjerujem da je i dio moga uloženog truda, godine u kojima smo prolazili sve one teškoće, u kojima smo uvjeravali da nam je u dijelu naše domovine turizam moguć. Ponosan sam što on nikad kod nas nije stao. Pokazuje i ljepote te naše zemlje, ali i svoju žilavost. Danas kad vam kažu da ste među najtraženijima, danas kad vidite svi da dolaze, a u biznisu je to tako, svi vole biti uz one gdje postoji nešto što je traženo, što se može prodati, tako i u turizmu. Zasigurno puno je ljepše sada, ali ponosno one dane kada je bilo zaista teško ovdje u Berlinu. Jedna lijepa, pogodili ste pitanje koje je prošlo glavom nekoliko puta za vrijeme ove posjete danas i... Gospodine Ognjenović, spomenuli smo ta 3 desetljeća vašeg turističkog života i prvi dolazak u Berlin. Još jedno malo pitanje, da li biste ponovo krenuli tim turističkim vodama, tim turističkim putem? Bio uvijek, mislim da je turizam jedno zanimanje. Ja ne znam da sam to ikad prije rekao, ali ja sam diplomirani inženjer geologije, neko koji je završio nešto sasvim drugačije. Diplomirani inženjer geologije, ja sam na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu u Zagrebu diplomirao, čak sa odličnim, na čuđenje moje majke otišao u jednu struku gdje sam počeo kao vodič. Mislim da je ta odluka da odem iz struke koju sam završio i odem u turizam dovoljno jasno da je tu odlučila ljubav. Ta ljubav postoji danas. Fascinira me danas ta novi turizam, sve te nove tehnologije koje su došle, ta previranje. Turizam se nalazi u svojoj jednoj novoj revoluciji. Mislim da to donekle mogu pratiti. Žao mi je da nisam 30 godina sad, jer bi bilo to jedno veliki novi izazov. Svi mladi koji jesu u turizmu zaista mogu sada, ako upreknu svoje ideje, svoju pamet, napraviti jedan dobar posao, jer turizam se mijenja i otvara ogromne šanse onima koji će imati ideje u kojem smjeru poći, a sa svima onima koji su iz te lijepe naše postoji jedna velika, kako vele u Dubrovniku, dota ili nasljeđe jedne prelijepe zemlje koja u turizmu sada ima poziciju koju vidite ovdje u Berlinu, da se traži i ostavlja velike mogućnosti za one koji hoće raditi, ali i ne zaboravljaju da je turizam uslužna djelatnost, a to znači usluga, kvaliteta, jer tu nema alternative, to su naučili svi naši konkurenti i bit ćemo uspješni samo ako budemo bolji. Ali gospodine Ognjenović, zato ste mladima ostavili te neke temelje turizma i vaša velika tvrtka u Njemačkoj je također jedan od tih temeljnih stožera hrvatskog turizma. Što radite i koliko ste prostire vaša tvrtka, koja je to veličina, koliko ljudi ima, koje su regije zastupljene? Mi smo hrvatski specijalist, znači radimo čitavu Hrvatsku, ne radimo ništa drugo, ali mi smo njemački turoperator, što znači da pokrivamo čitavo njemačko tržište. Često puta se misli da smo mi samo Bavarska jer smo situirani u Minhenu, međutim nove tehnologije, 3800 turističkih agencija s kojima radimo, prodaju naše programe u čitavoj Njemačkoj. Ako gledamo teritorijalno, onda je činjenica da smo najjači u Bayernu, u novim Bundesländern, znači novim bivši DDR, što još uvijek nekad kažemo, i onda polako dolazi, sad se probijamo u Nordrhein-Westfaliju, znači Njemačka kao čitavo tržište. Firma ima 68.900 putnika prošle godine. Na listi koju je objavila list FAV, mi smo 46. po veličini turoperator u Njemačkoj, najveći turoperator specijalista za Hrvatsku i vjerujemo među prvom trojicom po broju putnika od svih turoperatora, uključujući ovu veliku braću koji okreću milijone u cijelom svijetu, a u Hrvatskoj se još uvijek bore da budu nešto veći od nas.
Vi ste najveći turoperator specijaliziran za Hrvatsku, Njemci su najveći, odnosno najbrojniji hrvatski gosti. Gospodine Ognjenoviću, što kažu oni što je dobro, a što bi moglo biti još bolje, da ne kažemo loše, u hrvatskom turizmu? Prvo, Njemci nas vole i Njemačka predstavlja za Hrvatsku jedan veliki potencijal. Ja to ne pričam sada, ja to pričam zadnjih 10 godina. Uvjeren sam da 1.650.000 koliko smo uzeli prošle godine, ali prije svega skok za 150.000 putnika više u jednoj godini pokazuje potencijale ovog tržišta. 150.000 vam je jedno malo tržište, recimo mi ne dobivamo, ne bih htio reći da nam nisu važni Amerikanci, Japanci i svi, to sve daje jedan ukupni dojam u hrvatskom tržištu, ali potencijal, znači samo ono što može, pokazalo se, mi smo u prošloj godini 150.000 Njemaca imali više. Ako ostvarimo rast upola takav, mi bismo do 2015. mogli doći na 2 miliona. I sada sam vam konačno rekao i ono što mi je velika želja. 2015. biti će 65 godina. Vjerujem da ću još ostati aktivan. Ali biti će to negdje ono kruna nekakvog. Recimo kad bi mogu 65. rođendan proslaviti sa 2 miliona Njemaca, mislim da bi se ispunili snovi ne samo moji, nego i moji prijatelja i ljudi koji misle isto tako. Ovdje u Berlinu je bio i novi ministar turizma Ostojić, gospodine Ognjenović. On je primio sve turoperatore, što je malo, ajmo reći, izvan prakse što je bilo prošlih godina. Naime, ljudi su se okupili tu na jednome mjestu. Da li je to dobro da je došao čovjek iz struke za novog ministra? To je naprosto nešto što je hrvatskom turizmu trebalo. Vjerujem da je došao najbolji čovjek. Tu, vjerujte, nisam subjektivan, samo da se radi o nekom s kojim sam surađivao, radio, koji je prijatelj i kojega iznimno poštujem. Vjerujem da je on taj čovjek koji će donesti to. Vidjeli ste to na licima ovih turoperatora, vidjeli ste da se oni osjećaju da se kod nas nešto dogodilo. Stručnjak na čelu hrvatskog turizma kojemu treba još puno napraviti, treba riješiti zakone, treba riješiti smjer u kojemu imamo. Nama slijedi puno pitanja, to je posao za nekog iz struke, to je posao za zanatliju, a ne za političara. Veljko Ostojić prije svega je jedan od nas, jedan od operativaca, a onda i političar koji vjerujem će dati i novoj vladi snagu, ali prije svega nama u turizmu jednu vjerodostojnost. To se vidi na svim ovim prvim sajmima gdje ga pratite, kad čujete o čemu se govore, vi vidite da ljudi dižu glavu i prepoznaju te riječi koje su karakteristične za struku. Jer turizam, koliko god izgleda svakom ko spakira kofer da zna se baviti, da je baš turistički stručnjak, to je jedna gospodarska grana koja ima hiljade svojih malih zakonnosti u kojima zaista ako hoćete biti najveći morate dobro to poštivati, držati se svega što radite i znati šta radite jer se sastoji od 1000 malih komada. Da li vas imalo interesira politika? Mene politika ne interesira, ali me interesira sve što se dešava u hrvatskom turizmu. Interesira me to čisto i praktično, jer čim je veći kolač, tim će i riva moći uzeti svoj dio koji uzima, biti će veći. Znači, umjesto da iz manje kolača pokušavam uzeti više, svaki rast, svaki uspjeh, svaka kvaliteta znači u poslu. A druga stvar, ima još nešto što je jače od svega. Kad dođete u neke godine, onda ta emocija vam se pojačava. Ja sam vrlo sretan za dijelove moje povijesti u hrvatskom turizmu, od vraćanja turizma, od ovih tjednih dana kad svi skaču oko vas i u svakom slučaju interesira me recimo da uspiju ljudi i u politici, one koje ja stručno mislim da mogu podržati, osobno politika ne. Vjerujem da je moja karijera sada bi bila narušena bilo kakvim političkim poslom. Volio bi da mojoj djeci i unucima jednog dana, kad se bude govorilo o Selimiru Ognjenoviću, kažu tata i deda bio je ponajveći zanatlija u tome poslu koji se zove hrvatski turizam.